Poštovani gledatelji, dobra večer. On je pjesnik, novinar, književni kazališni kritičar od čijeg pera strepe umjetnici i oni koji bi to htjeli biti. Na ugodni pandemije u kojoj je gotovo sve sporedno, pa i umjetnost, uhvatio se u koštac s pitanjem svih pitanja što nas je to snašlo? Svoje odgovore pretočio u publicistički hit Hrvatski dekameron, dnevnik samoizoliranog intelektualca. Čas mi zadovoljstvo emisije u svom filmu pozdraviti Tomislava Čadeža, koji će već raz neke svoje uvide podijeliti s nama. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer vama, gledateljicama i gledateljima. Evo, dakle, kad smo završili u prvom lockdownu ovog proljeća, vi ste se upustili u jedan prilično ambiciozan projekt, sto dana dnevničkog zapisivanja o tome što nam se događa. Zapravo svijet nije imao nikakve odgovore, vi ste ih pokušali potražiti. Koliko je vama u prvom momentu uopće bilo jasno? Sve se zatvara, nešto što u našim životima nismo uopće doživjeli do tada. Pa bilo mi je jasno kao i svima ostalima, dakle kao da smo krenuli na svemirsko putovanje na neku drugu planetu jer odjedanput su se sve životne okolnosti i detalji života životna rutina okrenuli za 360 ili 180 stupnjeva u svakom slučaju sve se pokrenulo i okrenulo. Vi ste zapravo u to svoje istraživanje iz dana u dan u tih 100 dana pisanja Dakle dnevnik samoizoliranog intelektualca koji je evo nedavno objavljen, vi ste zapravo unijeli e, puno svog znanja iz povijesti i iz umjetnosti, sociologije, psihologije. Dakle obrazovan ste čovjek, intelektualac, kako će jedan običan e, prosječno obrazovan čovjek a nekad i neinformiran zapravo shvatiti kad je vama zapravo toliko znanja trebalo da na neki način shvatite što se to zbiva? Pa ja sam htio napisati knjigu koja će služiti onima koji nemaju vremena čitati knjige, a zanimaju ih uh, informacije i zanimaju ih uh, ti sitni proplansaj ili vatre stvarnosti koje plamte oko nas i koje treba na neki način zabilježiti, predočiti, vidjeti kakve su bile emocije. Nije nam se dogodila samo epidemija kao potpuno Okay. Uh, jedan novi uh, svijet, uh, nego nam se dogodio i potres koji kao da je imao neki tužni epilog u ovom jesenjem ili zimskom potresu, zimskom potresu i od put se iz, jednog, iz jedne situacije relativno, relativnog mira, uh, osim jel, onog što nosi svakodnevna borba za život, je cijeli taj svijet nestao nekim ljudima. Uh, što se točno događalo i što se događa, uh, osjećat ćemo još desetljećima uh -huh. i osjećat će možda i generacije koje se još nisu surodile, promjene koje se upravo sada događaju. Evo, mi smo još uvijek, dakle, jedanaest mjeseci od pojave? 11 mjeseci i ja mislim da je danas osmi dan od kad je, 11 mjeseci i osam dana od kad je registriran prvi slučaj da. u nas. Mi smo još uvijek u, u, u tom novom Normalnom, odnosno u pandemiji. Čak imamo situacije novih zatvaranja koja su i rigidnija nego koja su bila po Europi. Zašto mnogima je još uvijek to teško shvatiti i prihvatiti kao jednu realnost. Meni je to zaista najlakše, ali to najsličnije iskustvo koje smo imali usporediti sa početak izbijanja epidemije sa početkom, odnosno izbijanjem rata. I kad je počinjao rat 1991. prvo jedan dobar dio ljudi uopće nije vjerovao da taj rat dolazi, makar se jasno moglo vidjeti. Drugi dio ljudi, kad je rat stigao, uopće nije prihvatio da se taj rat događa. Čak na svoje oči nisu vjerovali da je to stvarnost. A dio ljudi je već bio alarmiran, pobuđen i, i počeo se organizirati i počeo je kako bi rekao, skupljati energiju zajednice koja se sad mora usmjeriti da se ta opasnost po zajednicu svlada. Moraju se anti, anticipirati stvari. I, ali, dakle, usporedba s nečim, odnosno analogija, nam je zapravo i u znanosti, i u svakodnevnom životu osnovna metoda koju možemo si nešto predočiti, nešto sebi prikazati kao, dakle, mogla bi se povući paralela između šljema i maske. Uh -huh. <laughs> Šljem vas neće zaštititi ako doleti gelermino-basačke granate sa 10 metara vama u glavu ili neki metak iz blizine. Međutim, ako se on možda koso odbije ako vam padne cigla od eksplozije neće pući glava ostat ćete živi isto tako maska ne štiti ali štiti u mnogim situacijama uh -huh. ako sad oko vas kašlju dvojica jako upravo virulentnih uh, bolesnika kovidaša uh -huh. onda je vrlo vjerojatno da vam maska neće pomoći da do vas ne dopru virusi. međutim ako oni su nešto dalje od vas ako imaju i oni maske vrlo je, vrlo je manja mogućnost da se nešto neće dogoditi u knjizi pišete kako praktički zapadni čovjek nekako vjeruje da je svojom tehnologijom znanošću napretkom nekako savladao prirodu i na neki način ignorira nekakav mali virus od početka recimo pandemije mi smo dakle civilizirani, naša tehnologija, naš zdravstveni sustav, to je uh, za nas šala, ali se dogodi da jedan mali virus praktički zaustavi uh, ekonomije države, naš život kompletno promijeni. Uh, uh, to neprihvaćanje uh, zapravo da priroda ima svoje zakonitosti i da nas može iznenaditi na razne načine, pa i COVIDom, to je nešto što je recimo interesantno. Da, mi se svi zapravo, i djeca i odrasli, i hrabri, i oni manje hrabri, prije svega plašimo nepoznatoga. Nisam vam odgovorio na pitanje da li smo pogriješili sa zatvaranjem na početku. Dakle, upravo kad dođe nešto nepoznato, što tek moramo upoznati, prva reakcija je potpuni oprez ili u ovom slučaju zatvaranje mislim da je to bilo najbolje moguće što smo mogli poduzeti zbog dvije stvari prvo jel nismo znali i drugo je što se uvijek u budućnosti može dogoditi bliskoj da nam dođe virus mnogo smrtonosniji pa i ovo možemo shvatiti čak i oni najveći skeptici kao vježbu za možda i i mnogo goru e, situaciju globalnu koja bi nas mogla zadesiti, a za koju očito nismo spremni, zato što se nismo spremni uopće suočiti s time da ovisimo jedni od drugima. I ako vi ili ja nosimo masku, nosimo je zato da zaštitimo druge od sebe, a ne sebe od drugih ali štititi drugoga i znači štititi sebe. I mislim da je veći problem što se to uopće ne osvještava, da je možda naša početna pozicija, ja, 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 u ovom slučaju štetna i pogrešna. O tome dosta pišete u knjizi, a otkrivate recimo činjenicu da prijašnja vremena, dakle kroz povijest čovječanstva smo imali situacije slične današnjima u povijesti je bilo velikih epidemija zbog čega zapravo to tako slabo pamtimo to na neki način uopće nije dio neke kolektivne svijesti da tako kažem da pa čak evo kako bi rekao za svoju generaciju koja je prešla pola stoljeća promatranja ovoga svijeta pa u tom prošlom 20. stoljeću koje su mi još uvijek većinom živjeli je između 300 i 500 milijuna ljudi samo u Europi umrlo od velikih boginja. A može su to prevelike traume inače karakteristika je nas da pamtimo ono što nam je bolje i ugodnije, a neugodne stvari zaboravljamo. Ali to je stvarno epidemije koje traju od kad traju ljudi su vrst kolektivnih traumi koje izgleda najteže izraziti i nekako je logično da se potisne. Zapravo jedan horor svijet koji je eto, do jučer postojao. Zanimljivo je kako su različite zemlje od početka ove pandemije različito reagirale. Praktički se svijet na neki način podijelio. Neki vođe su to dosta dugo ignorirali. Evo prije svega mislim na Trumpa kojega je to kasnije praktički došlo i glave i izborne pobjede. Kako to komentirate recimo? Različite pristupe, to ste uspoređivali u svom istraživanju. Pa upravo je ovo finale predsjednikovanja Donalda Trumpa jedan teatar mundi, jedan beskonačno zabavan finale jednog iracionalnog, narcisohidnog, tipično zapadnog tipično individualnog, tipično uh, progresivnog, tipično prema napretku naklonjenog uh, čovjeka. Uh, Trumpovi vjerni sljedbenici sa bizonovim rogovima i u životinskim krznima koji kradu govornice iz kongresa uh, su naša zapravo slika kolektivna i pokušavam je predstaviti kao smiješno, ali nije to baš samo smiješno. Nešto s nama duboko nije u redu na zapadu, čim nam se događaju takve stvari. Pa nije u redu to što smo doveli do neću reći vrhunca ali blizu vrhuncu našu ideju da ćemo svijet prilagoditi sebi a ne sebe svijetu dakle našu ideju da ćemo sve, sve označiti sve imenovati svime zavladati i u svemu napredovati i, i stalno umnožavati taj naš napredak što nam je u svakodnevnom jeziku mjerice stalno neprestano nešto što nikome nije jasno, to je bruto društveni proizvod. Dakle, što više da proizvedemo, što više da se upiše da smo proizveli, potpuno mimo činjenice kakav život živimo i koliko je taj život u odnosu na to naše ogromno i sve veće privređivanje smisleniji. Neću reći bolji nego smisleniji. Međutim, evo, ta ideja je da smo sposobni nadjačati prirodu i da je tehnologija, napredak, progresivnost iznad nje. Ta nas, ta nas ideja evo, ove godine prilično koštala. Dakle, u milijunima se broje već nastradali. Je li Zapad nešto naučio iz ovoga? Vidite li, recimo, promjena, ajde, dogodila se sad nekakva... Uh, ideja uh, i, i nastojanje da se uh, proizvede cjepivo koje evo imamo je li zapad nešto naučio i da li vidite da će se promijeniti ta paradigma zahvaljujući pandemiji pa otkako je vakcinacija kao masovne pojave dakle negdje od početka 18. stoljeća postoji i takozvani antivakserski pokret uh -huh gdje su liječniku, ne znam, u Bostonu ubacili kad je počeo provoditi inokulaciju ili vakcinaciju ili varijalizaciju protiv spomenutih groznih velikih boginja, naprosto ubacili kao u crtanom filmu onu bombu sa fitiljem ovaj, u njegovu ordinaciju. U Francuskoj je potkre 19. stoljeća postoje, kao i danas, službeno antivakserski pokret uvijek sa jednakim i racionalnim argumentima. Mislim, ljudi moraju znati da nas na planeti, da nema vakcina, ne bi bilo <gledan> ni približno ovoliko. Još uvijek ovaj, to Svaki drugi od nas ne bi dočekao godine koje danas dočeka da nema vakcina. Pa nije se nama produljio životni vijek kao vrsti, nego nam se produljio svima životni vijek u prosjeku. Više ne umiru djeca do pete godine svako drugo, pa onda kao svi zajedno kraće živimo. Zaboravili smo da su do prije 50 godina je bilo normalno dati umre dijete kao što je sada pod navonicima normalno kad ti ugine ribica u akvariju. Vi već u svoj, jednoj od svojih sjećanja iz vlastitog djetinstva pišete da je vaša majka bila odsutna tri mjeseca u izolaciji u, u vrijeme variole i imate to živo sjećanje. Pa, to sjećanje na moju majku Katarinu. A, u to prvo sjećanje, prvo sjećanje odvajanja, to možda nije trajalo tri mjeseca ali se uh -huh. dogodilo put. Uh, tada je stvarno bila velika panika još u toj totalitarnoj državi i tada se stvarno u nekom potpuno nezamislivom kratkom roku milijuni ljudi cijepili uh -huh. upravo protiv velikih boginja uh, koji eh, donose smrtnost među djecom i do 80%. posto i ta, ta vjerojatno strava na, na licima majki u to doba uh, je bila nešto što mi je možda kroz lice ili, i, ili strah moje majke ostalo u nekoj podsvijesti. A, a zapravo kako je to bilo i što se događalo, smo pričali kasnije, kad sam imao možda 15 godina, a ne 3 godine. Ali, dakle, zapravo, možda da nije bilo ove epidemije, uopće ne bi osvijestio da, posvjesni... da je u nekom formativnom da. razdoblju da. i da, da su neke moje osobine sigurno karakterne ili, ili strahovi ili, ili možda nade ili strepnje na neki način vezane uz zapravo jednu epidemiju. E, predlažem da sad ostanemo još malo u prošlosti. Prilika, evo, kad smo se sjetili vašeg djetinjstva za jedan kurikulum vite, pa ćemo nastaviti razgovor. Tomislav Čadeš, on je jedan asfaltni intelektualac gradski koji je izdanak i jednog specijalnog karlovačkog senzibiliteta i intelektualiteta. Ivica Čadeš uh, nije salonski književnik. Uh, on zna šta je blato, on je vidio smrt. Ja mislim da njega 80% kazališnih ljudi u, u Hrvatskoj ne vole mrze ili, ili si žele da ne dođe na predstavu ali, ali on njihove predstave kazalište hrvatsku scenu uzima krajnje ozbiljno često ozbiljnije nego sami oni koji te predstave rade kod nas je jedna autocezura vrlo visoka, to misle da Čadež je nema. Ja sam očekivao politički komada, nisam očekivao kič, a ovo je... Ovo je jako kičasto, ali nije tako loše, s obzirom na rizičnu temu. Danas u Hrvatskoj nema sistematske kazalište kritike. Danas ne postoji kazališni kritičar koji je samo to i ispunja tu funkciju. Služi publici, služi glumcima, služi režiserima. To Tomislav Čadež ovdje doista ostvaruje u Hrvatskoj. Kažem, bez mogućnosti da bude jedan od njih kad je on jedin. sjeća na bečke velike feltoniste, vrlo elegantne u Peru, vrlo direktne. Ako čovjek hoće vidjeti ili saznat ko je Tomica Čadeš, nek mu pročita pjesme i onda će, će vidjeti da to nije neka drska, urbana životinja, intelektualac, nervozni novinar, nego jedna lijepa ličnost. Njegova knjiga Liječeni katolik HR, Put u Hollywood, Gospodar Karlovca, to su sve vrlo, vrlo, vrlo značajne pjesničke knjige. Tomica Čadež je sjeo i napisao knjigu Hrvatski da kamerom. Knjigu koja ima prepotentni naslov, ali unutra uopće nije prepotentna, nego je to vrlo, vrlo lucidna knjiga o bolesti, o društvu. On je odličan kritičar stvarnosti. Da znate, kazališni kritičar ne može biti samo kritičar kazališta. To bi bilo nedovoljno. Ja mislim da je Tomislav Čadež koji nikad to ne bi pokazao, ni svojim habitusom, niti nekakovim napuhanim rečenicama jedan od najnačitanijih i obrazovanijih ljudi u Hrvatskoj. Evo vidjeli smo ozbiljni književni znalci poput profesora Prosperov Novaka i književnika Nenada Popovića visoko rangiraju vaš rad i vaše pisanje. Kako komentirate to njihove? Slobodan prosperom Novak je bio moj profesor, možda i vaš. Moj također, da, da. Stariji da. Uh -huh. I mnogo sam od njega naučio tada kao mlad čovjek, a i on je bio mlad čovjek. I drago mi je što smo do danas ostali u mogućnosti da razmjenjujemo neke sadržaje. A Nenad Popović je moj ozbiljni, strogi i ozbiljan, strogi, pametan urednik. Moje dvije knjige vlasnik legendarne izdavačke kuće Dirije, vrlo prominentna osoba u Njemačkoj i imam uvijek pred njim tremu i vrlo sam ponosan što je pristao govoriti o meni. Eto. U sve ostalo što smo tu čuli, ovdje smo vidjeli da ste bili i branitelj. Kada ste iz koliko godina sudjelovali u ratu? Koliko ste bili u ratu? Kako je to bilo? Pa dobro, branite, nešto smo i napadali. Ne, se <laughs> obranili. Pa ja ne znam točno kako je to išlo u cijeloj Hrvatskoj, ali nekako da podsjetim gledatelje, tamo početkom 1991. kada su izašle u javnost snimke onoga neću reći pokušaja državnog kudara, ali snimke uvoza oružja iz Mađarske, onih mm. šlepera Kalašnjikova, A, smo shvatili, ja ne znam tko, mnogi od nas smo shvatili da da je sada to to i da će biti rata. I onda smo se kako gdje, ko je gdje stigao, mm -hmm. dakle, uglavnom najkasnije tada, ako već nije, se počeli prijavljivati i kad je došao Lipanj, 1991. Te neke prve, osim profesionalnih brigade, prve r brigade, su se stale formirati. I ponosan sam što sam u tome sudjelovao u Karlovcu kao jedan jelo tih. <laughs> Praktički se branili svoj grad. Pa branili smo se mi što dalje, a išlo se gdje se trebalo ići. Uh -huh. Jednom ste rekli da ste rat doživljali kao intimnu obiteljsku dramu, a ne kao tragediju. Što to točno znači? Pa to znači da se neke stvari ubrzale koje bi se inače dogodile. Drama je kad ostanete bez roditelja, tragedija je kad ostanete bez djeteta. Dakle, i kad se događaju ružne stvari, treba ih na neki način ne racionalizirati, ali pravedno prikazati. E, sigurno nisam prošao tragediju, a jesam prošao dramu. A nju su doživjeli ili prošli gotovo svi. Tako da nikako ne bi mogao taj dio svoga života i ljudi oko sebe koji su preživjeli, koji nisu, opisati svoje perspektive kao tragediju. Tragedija je ozbiljnija riječ. Mm -hmm. Upravo rat je bio zapravo inspiracija za vaše sjajne pjesme posvećene ratu, zbirku ratne poezije, neobičnog naslova Put u Hollywood. Uh, koliko je ta poezija za vas imala terapijsko ispovjedno značenje? Oprostit, oprostit, oprostite mi uz jednu malu ispravku po je antiratna poezija. Ja mislim da ne postoji ratna uh -huh. poezija. Pa ja mislim i kad se kaže ratna da se zapravo misli uh, antiratna pričati u toj prvoj knjizi koja je nasala 90-ih, koja je koja je surova, koja je očigledno terapija i koja je posljedica sažimanja, nije posljedica gledanja široka. Okay. Dakle, i tad se život sastojao ili borba se sastoje od sličica, a ne od velikih priča. Uh -huh. Pa sam te moguće velike priče uh, sabio u što manje riječi i sa što više sadržaja. Vaša, <laughs> e, recimo, ta antiratna poezija, kako kažete, u svakom slučaju to je bolji termin, e, govoreći o tematici, nije ni najmanje, kako bi rekla, romantizirana. Nije onako e, patetično domoljubna u onom uobičajenom smislu te riječi, nego je onako... E, to su slike nekih teških, surovih, muških trenutaka e, po nekakvim rovovima uz neke šankove, u nekim pauzama ratovanja. Ima tu i dosta brutalnih slika. Pa rat je brutalan, ali rat je na neki način znam da će to zvučati možda. Problematično je i lijep. A što je u ratu lijepo? Pa lijepo je izbjeći ružno i lijepo je zajedništvo i lijepo je lijepo je kad ti neko spasi život i lijepo je kad ti nekom spasi život i ja mislim da zapravo neku egzistenciju iznad toga, iznad te teško da bi sad jedan muškarac ili jedna žena mogli mm -hmm. postići. A isto tako, ko želi rat u kući mu bio. Imao sam 22 godine kad smo otišli, 1991. u rat. Puno ih više nema. A sad, a živi, držimo se, držimo se. Da. Uh... Ali misli se vraćaju na, na onih kojih nema, a ne na one kojih ima. Uh -huh. E sad, o tome razgovarati, to je zapravo... Intimno je i... Kako bih vam to objasnio? Je ova država nastala u ratu i, i o nekome stvarno nametnutom ratu pobjedila. Ali nismo mi koji smo se borili, pobjedili. Jer nakon što nosiš nekog dječaka, odnosno koji je do prije pet minuta bio živ, ne možeš više biti pobjednik. Da, to su teške uspomene. Danas ste priznati novinar, javno ste apostrofirani, utičete na, na, na nekakvo javno mjenje. Šta ste vi naučili od tog rata? To ljeto 1991. me između ostalog zapao zadatak da kažem kad dođu ljudi koji su dobili poziv, da li će ostati ili ne. Jer imamo malo oružja i nemamo... Nemamo, što se kaže, prostor za eksperimentiranje. I sad si ti kao... Ne znaš da jesi kao dječak od 22 godine. Nađeš u situaciji, naravno, ne razmišljaš o tome. Da sad biraš tko je dobar pa će ići i poginuti, i ko baš nije, pa će ići kući. Kakva strašna dilema u stvari. Niste bili ni svjesni. Nije, nisam toga bio svjestan desetljećima. I, i bolje da nisam. Da. Dakle, kad pišem danas o nekom je glumcu, glumci su osjetljiva, uostalom i, i ranjiva, izložena svima bića. Uvijek o njima razmišljam dosta slično koji ovim svojim suđenim ili nesuđenim vojnicima. Dakle, imam nekakav osjećaj za to da se to tih ljudi tiče i njih privatno. Koliko god to možda na prvi, na prvi pogled se činilo kad se poče čita tekst da nije tako. Dakle, to su isto ljudi i nastojim paziti na ljude pogotovo nove na, na terenu ovi koji zapovjedaju, na njih manje da e, ovih dana sad kad ste spomenuli glumce dakle vi ste e, jedan od najcjenjenijih naj kazališnih kritičara praktički u hrvatskoj e, ovih dana smo svjedoci jedne mučne teme u glumačkim krugovima prije svega e, riječ je o glumicama nakon lavine koja je koju je pokrenula Beogradska glumica, koja je prijavila učitelja profesora glume za silovanje. Diljem, diljem regije u svim zemljama pa i u Hrvatskoj. Mnoge glumice izlaze sa svojim pričama. Apostrofirana je čak i Zagrebačka akademija na kojoj ste studirali dramaturgiju. Dugo pratite kazališnu scenu. Je li bilo takvih kuloarskih priča? Ovako, bilo kakav oblik nasilja se ne smije relativizirati. Ovoj temi koja se otvorila naglo, kao kako se kod nas otvaraju te takozvane teme, pa se onda i zatvaraju, ima već u startu pokušaja relativiziranja. Pa jel to baš tako, pa to... Dakle, bilo kakav pokušaj relativiziranja i, i, i traženja neke stanovite odgovornosti. Druge strane je obnavljanje toga čina. Dakle, apsolutno je nedopustivo da pogotovo u umjetničkom svijetu, pogotovo, pogotovo među mladim ljudima, da se širi bilo kakva, bilo kakva običajnost takvog manipuliranja, nametanja i, i, i na koncu i seksualno zlostavljanja. Seksualno zlostavljanje je samo jedna od vrsta uh, zlostavljanja Nasilja, kojima ljudi koji osjećaju neku moć izlažu ljude koji uh, nemaju moć ili, ili su ovisni o njima. Uh, glavni i prvi problem je dakle uh, muškarci koji zlostavljaju žene kad se taj problem, ne samo seksualno, kad se taj problem nekako osvijesti ili, ili dovede pod jarko svjetlo, se može raspravljati o svim drugim oblicima nasilja i, i sadizma. Ostanem još malo u kazalištu, ali na malo kako bih rekla, ležernim temama, dakle kazališna kritika, kao što smo rekli to je prilično osjetljiv zadatak nekog kritizirati. Pogotovo ako je neko umjetnik daje sve od sebe. Kako i po kojim kriterijima procjenjujete da nešto nije dovoljno, dovoljno dobro kao i svatko, gledate predstavu i osjećate se dobro ili se osjećate nervozno ili vam je dosadno. I sad sam ja tu da vam kaže zašto se tako osjećate. Ali različito ljudi različito reagiraju na različite umjetničke impulse. Nekoga, recimo, neki umjetnik ostavlja ravnodušnog, a recimo nekome drugome pobuđuje neke najdublje emocije, recimo. Sve je sa ukusima koji su različiti mm, gluma uživo je nešto vrlo tjelesno i ta energija se prenosi uh, jako doslovno i dakle za <laughs> velike glumce velike uloge ili, uh -huh. ili ne velike glumce velike uloge nego uspjele uloge uh, profesionalaca su uvijek svima <laughs> dobre tu to nije stvar ukusa. Uh -huh. nego kad vas osvoji u živu, on vas je osvojio. Možda dvoje, troje spava u nekom kutu, ali ne mogu toga dvojbet. Uh -huh. Kako bih to rekao, kad je u formi pa gledate Mesija neku utakmicu, to stvarno čovjek može više puta si pustiti ponovno i to bez kraćenja. Uh -huh. Tako i ovo. Dosta je uh -huh jednostavno ne treba da. biti dakle, ili dirne, posebno ili za dirne. stručan da. ili ne znam posebno osposobljen <laughs> da pogledate kazališnu predstavu ono što je moj posao je da artikuliram što se dogodilo da to budući da su u pitanju dnevne novine i čitatelji koji nešto žele saznati da to formuliram tako da se može pročitati da je zanimljivo i da imamo tome neki stav i nekakvu emociju. Jer, Bože moj, nismo roboti i nismo došli uh, ocijenjivati uh, sorte kukuruza. Premda se i tu ujavljuju uh, emocije, sigurno. Da. Kazalište, kod kukuruza kao i kod da. glumaca. Da. To, da. E, Jednom ste rekli da zapravo kad sjednete u kazalište svaki put želite da bude fantastična predstava, iako ovi koji strepe od vaše vaše kritike misle da gledate gdje je greška. Ne, pa kako bi čovjek živio na taj način? Da, zamislite da svaki put dolazite kući i ono očekujete da će vam, ne znam, pas brojilo na glavu ili pas će vas ugrizti. Nadate se najboljem. A morate biti potpuno naivni, ja se uvijek nadam najboljem. Ono. Kao što se nadam inače od ljudi u životu. I, Dakle, ja se svaki puta potpuno nanova razočaram u predstavu u neka doba, nikad iz početka, nikad, mm -hmm. dobro nikad, ali eto ne pamtim, vjerojatno jesam, da sam sjeo mrzovoljan i rekao, e šta će sad to ovo biti? Čim tako počete razmišljati, nije dobro za vas, za vašu mm -hmm. energiju, za posao, a čak i ni za ove ovaj koji se vesele vašem pisanju, ili se ljute. Onda još nešto ukusi se razlikuju. Ali ako ste vi dosjedni, onda će netko ko uopće ne podnosi moje kritike, moje pisanje, isto pratiti što ja pišem i onda će suprotno postupiti. Ako ja napišem da je predstava jako tečna, pametna i privlačna, on će zaključiti da nije. I obrnuto, ako ja napišem, uh, ovo se ne da gledat, on će pohitati, kupiti kartu. Ovo me se čaduđe, to ne sviđa. Meni je to sigurno će biti izvrsno. <laughs> u svakom slučaju je korisno, da. <laughs> da. Evo, sad ćemo pogledati dvojicu vaših dobrih prijatelja. Jedan od njih je i glumac Filip Šavagović, režiser, i naš poznati slikar Vatomstav Kuliš. Oni su govorili u našoj rubrici Dvogled nešto, nešto iz nekog drugog rakursa, pa ćemo nastaviti prema kraju emisije. Tomislava sam upoznao na jednoj izložbi. Znate kad s nekim ono se nađete, mrzim taj izraz klik. Na koncu smo primetili da i on jako dobro upozna moje slikarstvo i moj rad i da sam jako dobro upoznat u njegove kolumne. Baš smo se onak našli da smo mogli ovaj, razgovarati o stvarima koje su zajednički interesi i zajedničko polje e, djelovanja. Mi smo se upoznali prigodom rada na predstavi Ptičice Paola Magelija, koja je to godina, ja vam to ne znam točno, ali to je negdje, ja mislim, 2001. Ja sam zapravo kao vrlo rijetko gledao predstave i preko njega sam imao uvid u kompletan repertoar kazališta. I satima su trajali ti razgovori, moja pitanja, njegovi odgovori. On se pokazao kao jak, jak, jak igrač stolnog tenisa, puno bolji od mene, ali tu leži taj motiv našeg u, u, igranja stalnog tenisa. Meni je on odličan prijatelj na kojeg se kao, mislim što je standard, da se možete na njega osloniti, da uvijek možete na njega računati. Znate kako kad izađe kao neka premijera u kazalištu, onda obično ovi pasionirani gledatelji kažu čaravno, božanstveno, fenomenalno, fantastično, divno. Pa evo, ja bih to mogao reći za svog prijatelja i kuma Čadeža. Tomislav je zvana kao... Ja bih rekao neki dabar na djeti. Kao ris ili kao ričbek. A iznutra je valjda kao nekakva alibabina pećina ili onaj tit koji je progutao i onu. Duga, dugačka, mnogo boja, mnogo raspoloženja. Pisanje za svoje poziv je odabrao zato što vjeruje u utopiju riječi. Znam za tu njegovu podjelu na pisce kojima se kao njihova vlastita literatura događa ili se ona kao kreira. Pa ja mislim da se njemu baš literatura nekako dogodila. To mi se znaš živcirati kad odbije sljedeću rundu. Pa on ostaje na kavi, a mi ovaj, pijemo uh, vino. <laughs> znaš živcirati ono kad zapravo kao uđe u neku Elaboraciju nekog velikog predmeta, znači ja u vremenu telefoniram, parkiram, plaćam parking ili plaćam kazne, ručam, zaspem, probudim se, on i dalje, i dalje elaborira ovaj veliki predmet. Njegov je pero najoštrije kad naleti na nešto tupo. Kad on ima ispred sebe kao nekog lika koji je moćnik, ne? i onda ono tu vidi kao nepravdu, ne, prema ovim ostalim luzerima koji okružuju uvijek tu jednu kao maticu i onda mislim da tu ono ne bira sredstva. Hrvatske dekameran mu dođe kao kušanova knjiga sto najvećih rupa. Kao neka terapija. Da se ponovno rodim, mogao bi biti kapetan broda koji bi alkohol. On je mene spojio s nekim nevjerojatnim ljudima za koje ja uopće nisam znao da postoje. Bio bi on dobar mingler, on je dobar mingler. Najviše uživa kad završi tekst. Kada klopa neki svoj zasluženi ručak, ne obavio je sve koje je trebao, imao je sto telefona. E, Crkom je kompjuter, on, pisuje na drugom nekom posuđenom kompjuteru i to je sve uspio poslati i ona sjedi i jede u miru. Tu vidim ja da je on ono, počinuo, ne? Ne podnosi, kao što sam već rekao, sljedeću rundu. <laughs> Jel da, Filipa? E, mislim ne podnosi kašnjenje. Pretpostavljam da je njegov strah da ne prepozna neke svoje mane životne i, i tekstovne. Ja mislim da se on dosta boji samoće. Napusti otok ne bi nikada otišao bez djeveke, knjige i, i laptopa. Kompa ili nekog pametnog telefona ili barem neke olovke i nekog papira. Mada bi se on ono, snašao, ono, pisao bi pjesku. Pretpostavljam da je Tomislav u nekom svojem filmu. Taj film bi se mogao zvati Pokret otvora. Imaginani teatarski muzej. Pa njega bi mogao glumiti Igor Kovač. Tim Roth ili Christian Bale. Posljednja rečenica njegove autobiografije bila bi, ipak je bolje da nisam vidio baš sve predstave. Pripremam sljedeću autobiografiju. Napisali ste, dakle, evo, vidjeli smo i tu kako se čita Hrvatski de Cameron, no čini se da bi mogao uslijediti nastavak, budući da evo još živimo ovaj ovo doba pandemije. Idemo prema kraju emisije pa da malo i rezimiramo koliko smo daleko odmaknuli i vidite li svjetlo na kraju tunela. Znamo više i dalje ne znamo ništa. I to je ono što ljudi najviše zapravo živcira, sekira, nervira, uznemiruje I, i još dosta glagola bismo mogli pridodati. Možda ćemo sad sa dolaskom lijepog vremena i ljeta i nastavkom cijepljenja, procijepljivanja stanovništva doći do toga da smo na jesen u situaciji kao ono nekad prije nove ere, prije virusa. To je pozitivna varijanta ili optimistična varijanta. Pesimistična je varijanta da nam slijedi možda blagi zastoj i treći val virusa koji bi mogao biti još smrtonosniji nego što su bila ova dva i sa više ljudi na koje će ostaviti teške posljedice bolest ili srednje rješenje koje je da ćemo pomalo ali sa raznim padovima krenuti nabolje i da je stvarno ova godina godina u kojoj ćemo, u kojoj ćemo se riješiti virusa ili barem biti sigurni da je to ona sljedeća kad nas više neće progoniti. To visi o tisuću varijabli, ne možemo ih sve znati. Ipak to cijepivo koje se pojavilo je jedno nesumnjivo veliko dostignuće u tako kratkom vremenu. Kako tumačite da postoje još uvijek oni koji dovode to u pitanje? Što biste im poručili? E, ja bih im poručio sljedeće misliti da će sad jedna pikica jedne igle sa jednim bezazelenim sadržajem uh, nam nanijeti groznu štetu je smiješno dakle ako je vakcinacija opasna ona je opasna utoliko da ne stradate dok dođete do točke gdje se cijepite <laughs> dakle jedina opasnost postoji u prometu da netko je krenuo na vakcinaciju pa ga pregazi automobil. To je ozbiljna opasnost, realna oko koje bi se trebalo brinuti. I zapravo jedina. A svi drugi hitro nacijepljenje. Hitro nacijepljenje upravo tako. Evo, e, e, Hvala vam na ovom iscrpnom razgovoru. Nadamo se da smo ljudima također otvorili još neke perspektive i podržali ih da zapravo evo, vjeruju tim dobrim ishodima i nakon ove pandemije na dobrom smo putu sa Cijepivom. Hvala vama na svim uvidima i uspomena koje ste podijelili s nama. Hvala na gostovanju emisije Svom filmu. Hvala što ste me pozvali, ugodno mi je bilo i nadam se da nismo previše uh, opteretili gledatelje negativnim mislima. Ja sam cijelo vrijeme razmišljao pozitivno, pa smo, ja mislim, takvu Pa evo, skopili. neke teme su malo teže, neke su malo lakše, ali evo, ja vjerujem... Ljudi da, volite se. Da, ja vjerujem da su ljudi profitirali svakako. Evo, hvala vam još jedan put. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš gost je bio novinar, pisac, kazališni i književni kritičar Tomislav Čadež. Budite ponovo s nama u utorak u isto vrijeme. Srdačan pozdrav.